U sklopu Dubrovačkih ljetnih igara u Atriju Palače Sponza održano je predstavljanje knjige likovnih osvrta Igora Zidića pod nazivom Rukopis oka, likovne teme i ogledi od 1967. do 2013. u izdanju Matice Hrvatske. Knjiga se sastoji od tri cjeline. Prva obuhvaća stilske i motivske periodne teme hrvatske umjetnosti, druga oglede o pojedinim autorskim opusima, a treća mitske i sakralne teme. Riječ je o knjizi za okružene strukture. To je knjiga stroge strukture, kao da ima oko sebe zidine. Također ima i kičmu, a ta kičma je stav slobode. To je na neki način njezin stradun. Iz koje god je točke počnete čitati, završit ćete tako što će se sve vezati u jednu cjelinu. Tako Igor Zidić kaže, nitko u Dubrovnik ne dolazi gledati nešto pojedinačno, dolazi gledati cjelinu. Čorak objašnjava kako u dijelu jednako kao i u dubrovačkoj povijesti postoji jedna osnovna tema, a to je tema slobode. Važnost dosadašnjih Zidarićevih dijela i tekstova istaknuo je Marin Ivanović. Moramo biti svjesni da određene likovne pojave u našoj umjetnosti uopće ili ne bi dobile svog apologeta ili ne bi bile na pravi način obrazložene, donešene, da nije bilo njega. U prizemlju Sponza imamo renesansu, a na prvom katu barok, nešto što je obrnuto od povijesnog slijeda, napominje Igor Zidić, naglašavajući genijalnost dubrovačkih umjetnika. Sve se može nadoknaditi genijem. U okviru mogućnosti koje smo imali, Dubrovnik je uzorna realizacija. Realizacija koja je pokazala što se može pameću, lucidnošću, talentom, ali i smjerom, razboritošću, oprezom učiniti kad se sve to poveže. Tražimo većeg od Bukovca, Masle i Medovića, kao da nismo pomireni s njihovom veličinom, upozorava Zidić, te dodaje. Mi se moramo razriješiti nekog straha i nekog kompleksa da je veličina negdje drugdje. Veličina prebiva u srcu djeteta, mladića, djevojke, odraslog čovjeka. Vidimo moć, inteligenciju, racio, sposobnost i naravno potrebnu osjetljivost. Bez nje nema ništa. Bez nje nema ničega. Na kraju predstavljanja knjige održana je minuta šutnje kojom se odala počast preminulom Arsenu Dediću, velikom pjesniku, kantautoru i skladatelju. Dubrovnik je grad koji sam po sebi živi i diše kulturu, bar bi tako trebalo biti. Svjesni velike užurbanosti i činjenice da kultura u određenim segmentima postaje instant, iznenadimo se kada se ponude programi koji nude različite žanrove i kreativne ideje. Jedna od takvih bio je i projekt popratnog programa igara Noćne serenate. Pa ja sam taj projekt zamislila zbog toga što mi se činilo da u tim malo kasnijim satima valja, reći ću nešto banalno, valja ljudima dati nešto za dušu. Dakle, nešto što, gdje ne treba puno misliti, gdje treba uživati. Dubrovnik je prije svega grad raznolikosti, istaknula je Gotovac, ali i samo grad, pa se u jednom trenutku i zapitala. Koji su gradski napjevi, koje su gradske pjesme, u različitim dijelovima Europe trenutno koje se rado slušaju. Kako je riječ o Dubrovniku i dubrovačkim ljetnim igrama, trebalo je krenuti od samog grada, pa je čast otvorenja noćnih serenati pripala Klapi Kaše i njihovim gostima koji su nastupili uz Dubrovački simfonijski orkestar. To su Džejlo i Ibrica. A kako smo se bavili Francuzima ove godine, željela sam da se pojavi francuska šansona. Eto, francuska šansona je nešto što je baš vezano uz grad i francusku kulturu. Nedostajalo je i etničkih glazbenih trenutaka koji su zahtijevali dosta akta, jer naglašava Gotovac, inače ne pripada igrama. Od tuda ideja za sevdah i za romsku glazbu. Noćne serenate predstavile su uz Klapu Kaše i njihove goste, Ibricu Jusića, goste iz Boke Kotorske, Amiru Medunjanin, Robija Lakatoša i Terezu Kesoviju. Prijatelji stari, da li ću vas ikad naći?
kažite mi što to znači, kad u ponoć netko svira, prijatelji stari djeca, pamtite li ove žvuke, iznad dvora, iznad ruke, dok se bijele krila gore va. Je suis le gardien du pied, éclairé par la lumière, le ciel de cadre de postal, qu'on s'installait sous les étoiles. Nažalost, nismo imali sredstava za još više, ali ja se nadam da ćemo tu ideju razvijati i dalje, jer se ona, pokazala se neka suglasnost između tog mog projekta i samoga grada. Glazba postoji od kada je svijeta i vijeka i može biti samo dobra ili loša. Kreativnost i snaga izričaja ono su što krasi rijetke i iznimne umjetnike. A ovogodišnji glazbenici, sudionici novog projekta, prelaze granice zadane standardima, pa je festivalska publika uživala u koncertima inspiriranim tradicionalnom glazbom vezanom za različite gradove i kulture. Kroz tisuću pogleda mi priče, a tu samo može, nek me ova... Meni se dušo, o tebe ne rastaje, naziv je recitala kojeg je za festivalsku publiku pripremio Rade Šerbeđija, osmišljen kao kombinacija pjevanja, recitacija i čitanja pjesama, uz pratnju Miroslava Tadića na gitari, a sve u popratnom programu igara Pisci na igrama. To je bio kao rock koncert. To se rijetko kad dešava zapravo sa teatarskim projektima, to je bio jedan od takvih. Ne? Prošlo je 37 godina od kada je Šerbeđija na Lovrincu u sklopu Dubrovačkih ljetnih igara bio dijelom kultnog Hamleta, i to 5 godina zaredom. Ovo je posebna emocija za mene, jer je Lovrinac za mene nešto posebno značio. Šerbeđija, osim što je vrstan glumac, pjeva i piše pjesme, te se pokazao izvrsnim odabirom za popratni program festivala Pisci na igrama. Onda sam to tako zamislio kao ja recital koji ima i dotakao sam Hamleta i sve to. Tako da smo više tako napravili jedan recital zapravo, a ne koncert. Napravim jedno 30 koncerata godišnje, što je dosta zapravo. Oduševljena dubrovačka publika uživala je u Hamletu, kojeg je monologom utjelovio Šerbeđija, ali i u brojnim drugim pjesmama, skladbama i ispjevanim životnim pričama. Bilo je zaista fenomenalno, zaista sam uživala zajedno sa svojim društvom. Stvarno divna jedna noć za pamćenje. Sa radom prelijepo. Izrazio se kao pjesnik više nego mi smo navikli nekako da se više izražava kao glumac, ali u ovom prostoru sve je predivno. Svako iskustvo nastupanja na igrama je posebno, a ovo je doista bilo posebno, naglasio je Miroslav Tadić. Suradnja sa Radetom, koja već traje oko 10 godina, jedan koncept koji sam ja jako dugo želio sa njim da podijelim. Tadić nije krio oduševljenje prostorom, organizacijom i, kako kaže, sjajnom publikom. Stvarno je bilo veoma lako svirati i ući u neku dubinu i to podijeliti sa ljudima. Za dubrovačku publiku se zna, ističe Tadić, da je zahtjevna, ali istovremeno i topla, te nagradi ono gdje prepozna vrijednost. Ja mislim da je ono što mi najbolje možemo, to je da damo sve od sebe, i mi smo dali doista sve od sebe, i mislim da je publika pokazala stvarno jednu simpatiju prema tome i da smo ih dodirnuli na neki način. Divno su reagirali i vidim da su voljeli i došli su baš ciljano na to da slušaju. Obično se kaže da šlag dolazi na samome kraju. Iako su ovogodišnje Dubrovačke ljetne igre ponudile brojne izvedbe, šarolikost programa, ideja, te vrhunske izvođače, ovakva završnica uistinu je na najbolji mogući način zaokružila 45 dana dugu festivalsku priču. Glazbeno-scenska manifestacija utemeljena početkom 50. godina prošloga stoljeća živi s gradom i grad s njom. Ambijent koji teško da može i jedna druga pozornica zamijeniti, određivao je godinama ne samo repertoar festivala, već i njegovu organizaciju. Ovogodišnje 66. uprizorenje igara nije započelo na tradicionalan način, pa je bilo zaočekivati da se isto ponovi i na zatvaranju. Izbilja Barjak slobode Libertas ove godine nije spušten, već na kraju ceremonijala sklopljen. Mislim da ove igre nisu bile iste i da su pokušale barem donijeti, ponuditi nešto drugo.
nešto drugačije, potražiti neki raznoliki, možda raznovrsniji, bogatiji, različitiji program od onog što je bio do sada. A zahvaljujući umjetnicima, i to vrhunskim umjetnicima, kako domaćim, tako i svjetskim, ove ljetne igre su pokazali najbolje od Dubrovnika, najbolje od hrvatske kulture, sutra i najbolje od evropske kulture. Igre i grad su jedan pojam, neraskidivi spoj koji svojom kreativnošću nadahnjuje brojne generacije. Mi jednostavno živimo ove igre, pokazali smo da znamo, da možemo, pokazali smo da smo super siguran grad. Moram vam reći da mi je osobno jako drago da je policija jednom čuvala umjetnost. Uz ceremonijal zatvaranja igara neizostavna je dodjela nagrade Orlando, a ove godine za najbolje glazbeno dostignuće nagrađen je minhenski gudački kvartet Henschel, dok je laureatom dramskog ostvarenja proglašen glumac Nikola Bače, koji je utjelovio Konavljanina Vuka u Vojnovićevoj trilogiji. Za mene ovo je moja prva nagrada, ja sam diplomirao nedavno, prije mjesec dana, i dobiti ovo, to je stvarno... Nisam mogu vjerovati. I zatvaranje, kao i sami početak igara, ima svoje draži, pa su osobe iz javnog i kulturnog života države nastojale biti dijelom zaključenja ovogodišnje festivalske priče. Dubrovnik ima svoj značaj godinama i cijeli svijet znade za ove ljetne igre. Osobno sam zadovoljan sa svim onim što donosi uvijek umjetnost, a to je i čuđenje, to je i igra, to je i istina, to su i pitanja koja se postavljaju, sumnje, ali... Mislim da je to i čar umjetnosti. Oni koji kreiraju umjetnički dio programa danas već započinju raditi na novom 67. festivalskom izdanju, a ovo netom završeno ipak će bez obzira na propitivanja, dvojbe, slaganja ili ne, najviše ostati u sjećanju mladom dubrovačkom umjetniku. Pamtit ću ih po lakoći rada, stvarno zbog ekipe koja je zaslužna za to, nemam što nego im reći samo hvala. Tri biblijske žene naziv je izložbe Dimitrija Popovića koja je otvorena u atriju Palače Sponza. Koristeći različite kombinirane tehnike, akademski slikar Dimitrije Popović u svojim je donekle kontroverznim dijelima utjelovio tužne sudbine Judite, Salome i Marije Magdalene. Surađujem dugo sa Dimitrijem, a mislim, ne znam koliko je ovo kontroverzno. Ovo je umjetnički vrh, tako da mislim da će Dubrovčani biti oduševljeni i da će doći pohoditi ovu izložbu u Sponzi, jer kao što je Dimitrije sam rekao, ovo je hram umjetnosti, ovo je hram erotike, ljubavi i krvi. Usprkos tome što se radi o biblijskim motivima, ova djela imaju jednu dimenziju suvremenog, ističe umjetnik. Ništa nema ljepše psa autora nego kada stari motiv napravi, odnosno kad ga artikulira na modern likovni način. Kako kaže, nije mu cilj šokirati gledatelja, već prenijeti publici priču koja se može iščitati iz biblijskih tekstova. Dakle, kod Judite Kolutinja, upravo neminovna, kidanje glave, Kolofernu, jedan akt gdje ona spašava svoj židovski način tim činom, pa njena ljepota je njeno najljepše i najviše oružje. Sva tri lika žena koje je Popović oslikao i prikazao u ukupno 24 izložena eksponata zapravo kidaju društvene konvencije, ali i povlače paralelu s pojmom žene danas. Taj spoj erotizma i smrti se na neki način tu fino provlači, tako da se to što djeluje morbidno, žestoko i bizarno proizlazi iz teme koje se bavi. Uz izložbu na otvorenju su okupljeni imali priliku uživati u performansu dramske umjetnice Dore Lipovčan, koja je utjelovila Mariju Magdalenu, i balerine Petre Japunčić, koja je izvela Salomin ples. Izložba je otvorena do 15. rujna.